Zdravo svima! Nije tajna da je rudar jedno od najopasnijih zanimanja na svijetu. Za mnoge ljude to su samo riječi, ali onaj koji je svojim očima vidio sve poteškoće i rizike ovog posla, ne može se ne složiti s tim. Rudar mora imati odlično zdravlje, izdržljivost, strpljenje, dobru koordinaciju i brzu reakciju, sposobnost da se kontroliše i brzo pronađe izlaz iz najteže situacije. Dakle, pravi rudar se ne boji poteškoća i svaki put neustrašivo siđe u zemlju, znajući da ga na površini čekaju rođaci i prijatelji. A naša današnja priča će biti samo jednoj takvoj osobi i njegovom čudesnom spasiocu. Priča se dogodila prije više od 20 godina i sada je popularna među rudarima. Čovjek po imenu Paulo je radio kao rudar cijeli svoj život, pa je znao koliko je to težak posao i kada je u mladosti imao izbor šta da radi u životu, nije odabrao ovu profesiju. U njegovoj porodici svi su bili rudari, od njegovog oca do djeda. Veći dio rudarskog života provodi se pod zemljom i u ovim ograničenim uvjetima oni također dole jedu i pokušavaju da se opuste za vrijeme ručka. Jednoga dana, tokom jedne od ovih pauza, Paul je odlučio da ospava, kao i obično, tražeći od svojih kolega da ga probude malo kasnije. Naravno da su se kolege složile i čovjek je otišao na spavanje, ali njegovi snovi nisu dugo trajali. Nakon nekog vremena, čovjek je osjetio da mu se neko ili nešto penje po ruci. Čak je to shvatio kao šalu svojih prijatelja. Ova grupa rudara je bila vesela i bodrili su jedni druge šalama, ali otvorivši oči, čovjek je otkrio da ima ogromnog miša ispod tlana. Rudari vide takva živa bića vrlo često kao mi golubove. I tako je Paul samo otjerao zlu zvijer i okrenuši se na drugu stranu, pokušavajući zaspati. Ali samo nekoliko sekundi kasnije, samo što je zatvorio oči, drski miš se vratio i opet počeo da mu trči ispod ruku. A onda je čovjek shvatio da prije nego što je otišao na spavanje da je ručao i miris hrane je privukao ovu lutalcu. Moram nešto da uradim, ako neću, onda me neće ostaviti na miru, pomislio je Paul. I bez razmišljanja bacio joj ostatak hrane i zadovoljnog lica miš je pobjegao i čovjek je mogao odrimati. Ali na rudarsko iznenađenje sutradan je situacija bila ista. I najzanimljivije je bilo da ga je miš uvijek pronalazio gdje god da je bio. Pa je rudar iz dana u dan počeo da hrani miša. Njegove kolege su mu se čak i smijale, a istina je da je uvijek dolazio njemu i svaki put je bilo isto. Pa je u vrijeme ručka pao sjeo da ruča i uvijek je pažljivo ostavljao negdje malo hrane za svog novog prijatelja. I sve je bilo u redu i nije bilo ničega čudnog u tome, gladni glodar je uvijek trebao hranu. Ali ubrzo je bilo događaja koje je pamtio do kraja života. Bio je to običan četvrtak, Paul i jedan od njegovih kolega, kao i obično, nakon lijepe večere, odlučili su da odmore pola sata. Momci su se šalili i ubrzo su zaspali. Iznenada je Paul osjetio nešto da ga je grizlo za prst. Jedva da je osjetio prvi ugriz, ali onda je slijedio drugi snažniji. Paul je otvorio oči i vidio istog miša, a ona se drugačije ponašala i pravila je buku kao da je pokušavala pokazati agresiju prema rudaru. Čovjek se iznenadio njezinom ponašanju i pošto je miš već prekinuo san, shvatio je da neće moći ponovo zaspati, pa je probudio kolegu koji je ležao u blizini i oboje su krenuli u potragu za svojim timom. I zamislite njihovo iznenađenje kada je samo za nekoliko minuta ogroman blok stijene pao na mjesto gdje su oboje spavali. To bi ubilo svakoga ko bi bio tamo u to vrijeme. Rudari su stajali tamo gledajući urušavanje još nekoliko sekundi, a onda su se pogledali misleći kako se užasna stvar mogla dogoditi. Zahvaljujući malom mišu koji ih je probudio, oboje su preživjeli. Naravno, niko ne može dokazati ili opovrgnuti činjenicu da je to samo bila koincidencija i tako većina ljudi mislila je o ovome. Sljedeći dan, Paul je donio hranu za svog miša i nadao se da će se ona opet pojaviti kao i obično, ali miš mu više nikada nije došao. Vjerovatno je kamen pao na nju. Uprkos činjenici da su svi mislili da je to slučajno, Paul nije mislio tako i ubrzo je odlučio da zadrži domaćeg miša. Ova priča se zaista i odigrala i svako može sam odlučiti šta je to bilo,
znak sa neba ili samo sreća. Šta ti misliš? Napišite svoje mišljenje u komentarima. Pa to je sve za danas. Bye!